i da se čuvaju, da paze što rade, jer ih je ta gangsterska družina uzela za talce. Meni ne mogu ništa, ali mogu njim. Dakle, na tipičan gangsterski način, teroristički u stvari, ta grupa muljatora predvođena Mirom Šeparovićem, koji je tu iz jednog susjednog mjesta, bivšim šefom HIS-a, iz vremena kad su praćeni i maltretirani hrvatski novinari, krajem 90. godina, kad su tajno prisluškivani, bez sudskog naloga, maltretirani, to su bile zadnje godine vlasti HDZ-a u to vrijeme, čak je završio i zabravo na jednu noć u tim unutarstranačkim obračunima, postao je na kraju predsjednik Ustavnog suda. Prije toga je bio korumpirani kriminalni odvjetnik koji je zajedno sa svojom ženom izvukao milijone eura iz poslova sa Croatiom osiguranje, to je državna firma. To su novci za koje čitave obitelji rade po 100 godina. Na kraju je postao i ovo, dakle Šeksov kum, kum pijanog zloduka i krvnika hrvatskog pravosuđa i pravne države. Donijeli su odluku u kojoj se na jedan perfidan gangsterski način, jedino nema pucnjeva i noževa, potpuno izvan Ustava, izvan bilo kojeg principa Ustava, prijete jednoj političkoj stranci, koja se nikada o zakon i Ustav ogriješila nije, mada to ovdje nije ni bitno, čak i da je. Da će im u stvari uništiti liste ukoliko budu radili što? E sad, takve seljačine su i nepismene Ustava, dakle, to je problem. Jer je odluka nepismena, tako da pismen čovjek, barem onaj koji je završio autoškolu, ima problema sa ovim. Šta je tu napisano? Dakle, prijeti se stranci da će se uništiti, prijeti se meni, doduše ne znam čime, ne mogu staviti soli na rep. Ja sam izabran glasovima i voljom hrvatskog naroda i birača, a oni političkom trgovinom jede kriminalne kabale koje je na čelu u ovoj epizodi Andrej Turudić, neću dugo, ni on ni onaj drugi Turudić. Pa recimo, ti nepismeni gangsteri pišu ovo.